Svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Svečano obećavam da ću svoj život staviti u službu humanosti. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje. Prema svojim učiteljima sačuvat ću dužnu zahvalnost i poštovanje. Svoje zvanje vršit ću savjesno i dostojanstveno. Svoje zvanje vršit ću savjesno i dostojanstveno. Najvažnija briga će mi biti zdravlje mojega pacijenta. Najvažnija briga će mi biti zdravlje mojega pacijenta. Poštovat ću tajne onoga kome se povjeri, čak i nakon njegove smrti. Poštovat ću tajne onoga kome se povjeri, čak i nakon njegove smrti. Održavat ću svim svojim silama čast i plemenite tradicije ljekarskog poziva. Održavat ću svim svojim silama čast i plemenite tradicije ljekarskog poziva. Moje kolege bit će mi sestre i braća. Moje kolege bit će mi sestre i braća. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene djelovati nikakvi obziri dobi, bolesti ili nemoći. U vršenju dužnosti prema bolesniku neće na mene djelovati nikakvi obziri dobi, bolesti ili nemoći. Vjere, etničkog porijekla, roda, nacionalnosti, političke pripadnosti, rase, spolne orijentacije, klasne pripadnosti ili drugih činilaca. Vjere, etničkog porijekla, roda, nacionalnosti, političke pripadnosti, rase, spolne orijentacije, klasne pripadnosti ili drugih činilaca. Apsolutno ću poštovati ljudski život. Apsolutno ću poštovati ljudski život. Ni pod prijetnjom neću dopustiti da se iskoriste moja medicinska znanja radi kršenja ljudskih prava i građanskih sloboda. Ni pod prijetnjom neću dopustiti da se iskoriste moja medicinska znanja radi kršenja ljudskih prava i građanskih sloboda. Ovo obećavam svečano, slobodno, pozivajući se na svoju čast. Ovo obećavam svečano.